Ovako na današnji dan 29. lipnja izgleda pružni prijelaz na izlazu iz Slavonskog Broda i ulazu u Gornju Vrbu, koji je, kako je moguće vidjeti, zarastao u travu. Doduše, sa suprotne strane očito stanovnici ovog kraja to donekle održavaju i režu, odnosno kose travu. Međutim, s ove strane sve je zaraslo. Ništa ne bi bilo toliko upitno da se tu prije točno 5 mjeseci nije dogodila jedna nesreća koja je mogla završiti kobno. Naime, mnogi ne znaju, ali ova pruga se koristi za transport određenih stvari i često tu lokomotive guraju vagone, dakle, preko ove pruge, koja jest označena, ali samo znakovima. Razlog nesreće, kako su nam svjedočili sudionici, je i zapravo ova gusta trava, zbog koje se ne vidi da vlak, odnosno vagoni, uopće prilaze, koliko god se oni sporo kretali. Evo, ovako je i danas, nakon 5 mjeseci